Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Otvaramo novi tjedan, točno je 9 sati i vrijeme za novu emisiju Gost dana. Ovog jutra pričat ćemo o onome što sutra slavimo, a to je Josipovo, a inače je Sveti Josip zaštitnik grada i županije. Pa sasvim sigurno ovih pola sata vrijedi izdvojiti upravo za Svetog Josipa. U studiju Trend Radija sa mnom je Vlado Mikšić. Dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav vama i vašim slušateljima i jasno i gledateljima. Kako ste jutro, rekli ste malo da vam je ovo sad turbulentno razdoblje. Da, ima puno obveza cijeli vikend, ma točnije već od četvrtka je već bilo i srijede već su nama već poznate te pobožnosti, pa to se već spojilo. Stvarno ima puno događanja i teško izdvojiti nešto što, ali već smo lagano umorni, ali nadam se da poslije sutrašnjeg dana bit ćemo još veseli. Pa evo što ste sve zabilježili i kako ćete zapravo u nacionalnom svetištu Svetog Josipa obilježiti Josipovo? Dakle, kao što sam malo prije rekao, već ima jako puno događanja još od srijede i to je jedan kontinuitet prema samom blagdanu Svetog Josipa, odnosno svetkovini. Točnije rečeno, dakle, na sutra na Josipovo imamo nedjeljni raspored svetih misa, ali jasno i popratni sadržaj. Dakle, očekujemo jako puno hodočasnika. Tu naš monsignor Anton Sente ima, dakle, običaj da ih jako lijepo dočeka, blagoslovi, par poticajnih riječi. Onda svakako imamo i te pobožnosti Svetom Josipu koje su u narodu jako lijepo prihvaćene i jasno same svete mise. Raspored svetih misa mislim da se vrti na našim stranicama nacionalnog svetišta, ali možemo i ponoviti, dakle, ujutro prvo u 7 sati ima moja malenkost. Ja se trudim malo ovako povijesno iznijeti štovanje Svetoga Josipa, jasno to povezati u duhovnom smislu. Nakon toga, dakle, misu u 9 sati ima velečasni vučak, Ivica Vučak, upravitelj, dakle, svetišta Blaženog Alojzija Stepinca u Krašiću. On će sigurno povezati Alojzija Stepinca i Svetoga Josipa, jer, dakle, naš blažnik Alojzije Stepinac, kao što znamo iz brojnih, dakle, zabilješki od župnika Vranekovića, isto tako i iz njegovih osobnih zabilješki, bio je veliki štovatelj Svetoga Josipa. Glavno svetu misu ima monsignor Ivan Šaško, pomoćni biskup zagrebački, koji je isto tako donio jedan prekrasan termin, dakle, Josipovska Hrvatska, kada je bilo otvaranje godine Svetoga Josipa 2017. I na večer, dakle, svetu misu ima moj dragi kolega Slavko Slišković, profesor na KBF-u, na Katoličkom bogoslovnom fakultetu, crkvene povijesti, dakle, to je i moja struka. I uvjeren sam da će on isto tako i sa brojnim svecima iz prošlosti koji su štovali Svetoga Josipa oslikati jako lijepo Svetog Josipa. Radujem se sutrašnjemu danu. Evo, moram vas pitati, ako gledamo s povijesne strane, štovanje Svetog Josipa, kako biste vi to onako prepričali u nekim kraćim crtama ovdje našim slušateljima i gledateljima? Ovako, stvar je malo nekako, ima dosta zgodnih povijesnih stvari, ali ima nekih stvari koje jednostavno onako čovjek je previdio. Štovanje Svetoga Josipa u kompletnoj crkvi, dakle istočno i zapadno, je uvijek bilo na ovaj ili onaj način prisutno, s time da je jedno vrijeme malo u zapadnoj crkvi palo u drugi plan. Ali ipak se kasnije u posebno teškim trenucima crkva je osjetila, dakle, zagovor Svetoga Josipa da je moćan. Pa evo ga, zgodna stvar je Pio IX. Kada je pao Rim 1870. upravo je Svetog Josipa proglasio za zaštitnika cjelokupne crkve. I hrvatski narod isto tako je osjetio u određenim trenucima teškoće kada više nitko nije mogao sa strane pomagati, nikoja velika sila, i onda upravo u tom trenutku Hrvatski sabor, to naš monsignor Sente prekrasno zna onako tako životopisno opisati, je, dakle, 1687. 10. lipnja proglasio Svetoga Josipa zaštitnikom trojedine kraljevine Hrvatske, Slavonije i Dalmacije.
i to smo evo ga prošle godine slavili, dakle pretprošle 330. godišnjicu. A veliki štovatelji Svetoga Josipa, to moram reći, to je isto tako jedna od tematika kojom se osobno bavim, su bili dakle i Habsburgovci, dinastija Habsburg, i gdje god su oni vladali, oni su dali izgraditi jako puno kipova, dakle i crkava na čast Svetoga Josipa. I ako gledate recimo po Vojnoj Krajini, dakle veliki broj crkava također dakle štovao Svetog Josipa, upravo zato što je to carska kuća tako htjela. A i hrvatski sabornici, ja bi se usudio reći, kada su Svetoga Josipa izabrali za zaštitnika kraljevine, to jest hrvatskoga naroda, isto tako su malo gledali koji su to sveci, dozvolite da tako velim, popularni u monarhiji, i onda je dakle odabir bio normalan Sveti Josip. I kad gledate i careve, dakle Franjo Josip, Josip I, Josip II i brojni drugi Habsburgovci nose to prekrasno ime. Tko je bio Sveti Josip? A o Svetom Josipu, gledajući iz Svetoga pisma, malo možemo reći. Dakle, najjednostavnije rečeno, to je bio dakle zaručnik Blažene Djevice Marije i počim, dakle, i otac pred zakonom, pred židovskim narodom, pred tadašnjim vlastima Spasitelja svijeta Isusa Krista. A o Svetom Josipu, dakle, bilo je od početka puno legendi i tu imate puno pobožnih priča, ali to nema utemeljenja u Svetom pismu. Uglavnom, crkva ga je prepoznala kao tihog, šutljivog, vrijednog, marljivog čovjeka koji se brinuo, dakle, za Blaženu Djevicu Mariju, koji se brinuo za Isusa, pogotovo u tim teškim trenucima, i zato ne čudi da je isto tako Sveti Josip proglašen je za zaštitnikom radnika. Idemo na kratku pauzu. Možemo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u emisiji Gost dana, Vlado Mikšić preko puta mene. Inače, supsidijar. A jel možete samo kratko reći što to znači za one koji ne znaju? Pa to je jedna od službi unutar crkve, dakle to je svećenik koji se dodjeljuje ili svetištu ili župi ili nekakvoj instituciji unutar crkve sa određenim dakle naglascima, određenim posebnim dakle služenju. U mom slučaju to je ispovjednik u nacionalnom svetištu Svetoga Josipa. Isto tako navedeno mi je u dekretu, zadužen sam i za kulturna dobra, dakle tu karlovačkog dekanata. Ako se smijem pohvaliti, koristim zgodu. Dakle, imali smo već dvije zapažene izložbe. Prva izložba je bila Majstor od Zadobarja u suradnji sa Gradskim muzejom Karlovac, predvođena našom ravnateljicom gospođom Hrvajkom Božić i njezinim revnim suradnikom i našim suradnikom Igorom Čuligom. Majstor od Zadobarja, radi se o jednoj izložbi, dakle afresko slike, koje su srednjovjekovnog majstora nepoznatog imena koji je djelovao tu u karlovačkom kraju, djelovao je u Beloj Krajini i djelovao je po Istri. Ta izložba obišla je već dosta mjesta. A druga stvar je, prošle godine smo imali izložbu, dakle, priča iz Staljinove ulice. Radi se o rušenju velebne crkve Svetog Čirila i Metoda 1948. Evo ga, to je otprilike djelokrug moga rada. I svakako naglasak je na ispovjedanju u nacionalnom svetištu, jer tu imam osjećaj da one riječi od proroka Izaije, jeli tješite, tješite moj narod izraelski, itekako su važne. I tu službu smatram, dakle, dominantnom, prvenstveno. Pa evo, sljedeće onda pitanje i tema koju ćemo započeti u ovom drugom dijelu emisije, nastavlja se na ovo što radite, ipak čuvate tu jednu baštinu. U subotu 23. ožujka u 11 sati održat će se misa za vrijeme koje će biti otkriven novo postavljeni kip Svete Marije Tereze, koji je zapravo sam po sebi dar, koliko mi je poznato. Da.
Dakle, albanska zajednica ima jako dobar kontakt sa našim nacionalnim svetištem i sa rektorom svetišta, monsignorom Antonom Sentejem, i ta zajednica osjeća, dakle, jednu svoju duhovnu potrebu da ovdje u nacionalnom svetištu, koje, dakle, obuhvaća sve nas Hrvate, jednostavno postavi kip Majke Tereze od Kalkute, dakle, svetice, nedavno proglašene, ali koja je i za albanski, ali i za naš hrvatski narod itekako bitna svetica. Povezuje nas, ona se je toliko puta ili trudila oko Hrvatske, prije 41 godinu točno bila je u crkvi Svetoga Josipa, jeli, i imamo i fotografije, i dan prije imamo jednu akademiju o njezinom posjetu. Uvjeren sam da, recimo, pravo je vrijeme za postavljanje tog kipa. Kip se nalazi, dakle, između staroga Farofa, župe Dubovačke, i crkve Svetog Josipa. Zašto je baš vrijeme sada? Jer u brojnim stvarima Majka Tereza i Sveti Josip imaju dodirne točke, recimo upornost, u tišini raditi na Božjem planu, to je nešto što ih itekako povezuje. Hrvatskim vjernicima Majka Tereza je zapravo jako dobro poznata. Sigurna sam da će upravo ovo misno slavlje vjerojatno zaintrigirati i zanimati i neke vjernike koji nisu iz naše županije. Uvjeren sam da će biti hodočasnika, da će dolaziti, jeli, i da će, dakle, ta pobožnost i, dakle, Majci Terezi od Kalkute dodatno, jeli, proširiti pobožnost Svetome Josipu, jer, kao što rekoh, dakle, imaju puno dodirnih točaka. A i drago mi je, dakle, da, evo ga, i u tom nacionalnom svetištu mi povezujemo, dakle, ta dva naroda koji ujedinjuje jedna ista vjera. Koliko je zapravo važna činjenica da ćemo u nacionalnom svetištu dobiti kip Majke Tereze? Pa, ono što malo prije rekao, to je jedna poveznica, to je jedna i duhovna poveznica i jedna narodna poveznica, i tu se može iz te poveznice puno toga dalje graditi. Ja sam uvjeren da i oni kada, dakle, i albanska zajednica kada vide tu pobožnost, jeli, da će također, dakle, još se uključiti u brojne projekte našeg nacionalnog svetišta. A velim, dodirne točke u duhovnom smislu su isto tako vrlo jake. Tko je radio kip? Moram vam priznati, tu sam neinformiran, jer to je tek friško postavljeno, vidjet ćete, na pravom je mjestu, odmah se vidi, tako da autora i sve ostalo, to će biti otkriveno u detalje sa svim i teološkim i umjetničkim akcentima na samoj akademiji, pa onda neka se na akademiji sve dodatno dozna. Hvala. Idemo na kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana, Vlado Mikšić preko puta mene. Moram priznati da ste jako dobar sugovornik. Hvala puno. Trudim se, radim, dakle, na HKS-u i danas imamo 12 sati predavanje jedno tamo, tako da ovako moram zabavljati studente, jer imaju sa mnom najgori termin, dakle, za vrijeme ručka, jeli, pa su onda već oni svi lagano pospani, pa ako ja nisam spreman nekakav na lagani show izvoditi, onda obično mi spavaju, jeli, ali ne baš obično, moram pohvaliti da imamo jako dobar, dakle, kontakt. Što ste vi doktorirali? Dakle, tema na hrvatskom, na njemačkom. Tema može moga, i na njemačkom. Da, de Josefinismus in de dijeceze Zagreb. Dakle, Josefinizam u Zagrebačkoj biskupiji. Radi se, dakle, o 18. stoljeću, 1780. 1790. i o reformama velikog cara Josipa II. Doduše, kod nas je zapamćen po ukidanju Pavlina, dakle, jednoj prilično neugodnoj, dakle, crkveno-političkoj mjeri, ali da je napravio modernizaciju cjelokupne monarhije, to sigurno jest. Zašto ste baš to izabrali za svoj doktorat? Pa, s obzirom da sam bio na studiju crkvene povijesti u Beču, onda je bilo normalno da se uzme nešto do čega se može najlakše doći dokumenata, to su baš, dakle, ti iz bečkih arhiva u Josefinizmu ima more dokumenata.
puno toga ima što sam samo ogrebao do zgora, što sam samo vidio da ima, i pokušavamo u dogledno vrijeme napraviti jedan vodič hrvatske građe po Bečkom arhivu. I uvjeren sam da će biti puno zanimljivih stvari. Što vas najviše profesionalno onako intrigira? Što vas najviše zanima? Pa, dakle, obično sam koncentriran na Habsburgovcima i njihovom, dakle, vladanju tu u rubnom dijelu monarhije, i bez obzira što je to rubni dio monarhije, s obzirom da je tu bila, dakle, ovaj bojišnica, da je tu bila fronta sa Turcima, jeli, i te kako tu ima puno zanimljivih stvari koje mi, dakle, gledajući do sada iz historiografije, prilično malo poznajemo. Spomenuli ste u pauzi grupu Slovenaca koja je išla u Međugorje. Dakle, zanimljivo je, naše nacionalno svetište više nije samo, dakle, nacionalno, nego se lagano svrstava na kartu svetišta tu u cijeloj, dakle, cijelom kraju, odnosno šire. I, dakle, često puta nam se događa da kad određene grupe iz svijeta dolaze da također u Hrvatsku, da također posjete i nacionalno svetište. Jedna grupa, odnosno malo veća grupa, mislim 6 ili 7 autobusa, predvođena sa uredništvom Ognjišća, ja mislim Radio Ognjišće i ne znam kojih još njihovih slovenskih institucija, crkvenih institucija, također je nedavno posjetila nacionalno svetište. Imali su misu, imali su svoju pobožnost, bilo je zanimljivo, dakle, u našoj Hrvatskoj, dakle, slušati te prekrasne slovenske narodne napjeve. Jedan dio smo ih razumjeli, jedan dio smo ih samo lijepo pobožno gledali. Ali još jednu grupu bih spomenuo, dakle, kardinal Erdel, mađarski kardinal primas, kada je bio sa grupom svećenika prošloga ljeta u posjetu Hrvatskoj, dakle, među brojnim destinacijama u Hrvatskoj je našao za shodnim da posjeti nacionalno svetište Svetoga Josipa. Osobno sam ih proveo po nacionalnom svetištu, po starome gradu. I onda je, dakle, kardinal isto tako posebno molio Svetoga Josipa za zagovor da dogledno vrijeme njihov euharistijski kongres dobro protekne. Dakle, evo ga, lagano se naše nacionalno svetište svrstava među brojna svetišta u Europi. Premda je vrlo mlado. Što biste rekli našim slušateljima i gledateljima? Kako proslaviti sutrašnji Josipova? Pa svakako, s obzirom da je Sveti Josip zaštitnik domovine Hrvatske, s obzirom da je Sveti Josip zaštitnik crkve, zaštitnik Karlovca i Karlovačke županije, smatrao bi shodnim da svatko si nađe vremena, dakle, da svaka obitelj, barem jedan član iz obitelji, tijekom sutrašnjega dana dođe, dakle, u nacionalno svetište Svetoga Josipa i da svojim prisustvom, svojom molitvom, svojom vjerom na neki način potvrdi tu pobožnost naših predaka, i dolaskom i mlađih generacija neka se ta pobožnost Josipovske Hrvatske, kako bi rekao monsignor Šaško, i dalje širi. Stvarno, ako se izorganiziramo, možemo si naći vremena, znam da je radni dan, nekad je to bio državni praznik, nekad je i Karlovac imao to neradni dan, ali evo ga, sad je radni dan, ali s obzirom da su mise tijekom cijeloga dana, evo ga, i večernja misa je mogućnost, uvjeren sam da se svako može, ako ima dobru volju, izorganizirati i doći k Josipu. Ostalom, i moto našeg svetišta je idite k Josipu. Ja bih samo dodala da prije i za vrijeme svake svete mise svećenici su na raspolaganju za svetu ispovjed, da, čisto da vjernici znaju. I na kraju, spomenuli ste jedan termin, odnosno jednu riječ, čudo. Postoji li čudo kada govorimo o Svetom Josipu? Pa brojni ljudi koji dolaze, dakle, u naše nacionalno svetište, dolaze ne samo iz pobožnosti Svetom Josipu, nego, dakle, nešto su doživjeli i žele se zahvaliti Svetom Josipu, ali brojni dolaze jer imaju, dakle, različitih obiteljskih problema, osobnih problema, zdravstvenih problema, a s obzirom da je Sveti Josip zaštitnik obitelji, dakle, tvrde
tvrde da im je Sveti Josip pomogao ili se čvrsto vjeruju i nadaju da će im Sveti Josip pomoći. I mi govorimo, već izdali smo nedavno jedan molitvenik, idite k Josipu, zadnje izdanje, mislim 13. izdanje, gdje smo uz molitve stavili koncizno, skroz kratko, neka uslišanja, neka čudesa koja vjerujemo da je Sveti Josip učinio upravo ovdje u našem nacionalnom svetištu. Dakle, ljudima koji su se ovdje molili, ovdje zagovarali, ovdje preporučivali, oni tvrde, pa evo ga, mi smo to samo prenijeli. A vjerojatno se radi o čudu. Kako znate da se radi o čudu, na koji način to važete? Dakle, mi nekakve stručne ekspertize ovdje nismo još imali, ali kad sami ljudi osjete da se nešto nadnaravno mimo svakoga ili medicinskoga ili ne znam kakvog reda dogodilo, onda to jednostavno laički nazivamo čudom. Ali uvjeren sam da stvarno, dakle, čuda se događaju. Ja vam se želim zahvaliti na današnjem gostovanju. Sutra je imendan mnogim Josipama i Josipima. Da, da. Sigurno će proslaviti taj dan. U Hrvatskoj je potpuno normalno da većina vjernika, koliko mi je poznato, češće slave svoje imendane nego što slave svoje rođendane, i to je nekako uvriježeno u našoj domovini, pa i sama tako, ne znam kako vi. Pa, dakle, na veliko se slave, dakle, Josipovo, evo ga, već danas se slavi Josipovo, brojni sveći koji nose to prekrasno ime već danas slave, s obzirom da će sutra biti gužva. Koristim zgodu prije svega našem dragom nadbiskupu koji nosi isto to lijepo ime Josip, da mu čestitam imendan. Siguran sam da će biti brojni svećenici koji će to učiniti, isto tako brojnim svećenicima koji nose to prekrasno ime. Evo ga, dekan iz Ozlja, velečasni Jakovčić, danas slavi imendan, pa koristim zgodu da i njemu čestitam imendan, daj mu Bog zdravlja, a i svima ostalima Josipama, Josipima, Pepicama, od svega srca svako dobro za cijenjeni imendan. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju. Hvala vama.